Ima jedan svijet u kojem smo trenutno mi. Taj svijet se piše lav. Taj svijet je između nas i tako je vidljiv. Tu je sa okusima šljive, sa okusima amarelce, višnje, lav. Ima Amar jedan svijet i dobro je da ima jedan svijet. Svi žele pripadati tom svijetu. Želim ja pripadati vašem svijetu. Oho, pa izvoli. Dobro nam došla. Jesi li zaljubljena? Jesam. U koga? Između mene i njega je lav. Pa između mene i njega je lav. Pa između mene i nje je lav. Lav je između Ane i Emira, Mirze i Edine. Lav je između svakoga ko zna izabrati pravu ljubav. A u naš svijet ljubavi svi su dobrodošli.